Ovo je prva povijesna konferencija za medije našeg kluba. Ovo će sada biti praksa, radit ćemo to prije svake domaće utakmice. Za gostujuće utakmice za sad nećemo raditi ovakve preskonferencije. Bude li potrebe u budućnosti, najmanji problem je i to. Eto, htjeli bi danas iskoristiti ovu priliku pa pozvati ljude da dođu u petak na našu prvu, isto tako povijesnu, domaću utakmicu u najvišem rangu fudbala u Hrvatskoj. Igramo u petak u 6 protiv Makarskog Novog Vremena. Trebala bi to biti jedna stvarno prava fudbal utakmica, poslasti za sve ljude koji će doći. Mlad smo klub, ispred nas je jako puno izazova. Prvu polusezonu ćemo sigurno i mi tražiti se u toj ligi, gledati gdje nam je mjesto, dati priliku i nekim možda mlađim igračima, a onda priča kreće u drugoj polusezoni, a onda i u play-offu. Htio bih zato malo i objasniti svima koji nas prate i sistem natjecanja. Znači, u futsalu nešto tipa ko što je u NBA-u, igra se play-off i to je zapravo najbitniji dio sezone. Za to se treba tempirati forma, za to se, na kraju se samo to i broji. 10 klubova je u prvoj ligi, prvih 8 će ući u taj play-off. Tu je sad koliko toliko bolje, naravno, biti u gornjem domu, da se ima što više domaćih utakmica u samom play-offu. Četiri finale se igra na 2 dobivene, polufinale, finale na 3. Tako da tu će krenuti baš ta, ajmo reći, prava bitka za naslov na kraju, kojem naravno da težimo. Tako da, eto, nadamo se da će nam biti zanimljivo i da ćete nas doći pratiti u velikom broju. Htio bih sada riječ prepustiti našem glavnom treneru, Dujan Maretiću. Također, lijepo vas je vidjeti u tako velikom broju. Ništa, ja bih zahvalio predsjedniku. Ispred nas je, kao što je predsjednik i rekao, jedna povijesna utakmica za Rijeku i riječki futsal. Od početka priprema, evo, ovo u 9. smo tjednu, mislim da smo stvarno, evo, dosta sam mlad trener, ovo su ili 6. ili 7. sezona, rekao sam i igračima, mislim da smo odradili stvarno najbolje pripreme od kad sam trener i sve što je ispred nas, mislim da smo spremni za to. Nažalost, imali smo jedan mali peh u vidu Elvira Husarića i nekakvih papirologija, problema. Mlad smo klub, međutim, ok. Ono što me možda malo više brine je ozljeda u kupu utakmici protiv Splita našeg Alena Fetića i mislim da smo jedno duže vrijeme ostali bez njega, ali to ne mijenja naše planove. Mislim da imamo fantastične mlade igrače i od kojih stvarno jako puno očekujem. Imam veliko povjerenje u njih i ovim putem, evo, stvarno pozvao bih još gledatelje, navijače, simpatizere da nam dođu u petak pomoći, jer znam koliko njima znači ta podrška i koliko još bolje iz sebe izvuku i mislim da će nam to biti od presudne važnosti. Pozivam sve navijače u petak da dođu što većem broju. Što se tiče svlačionice, u ekipi je stvarno dobra atmosfera, dobro radimo, zahvaljujući našem stručnom stožeru. I nažalost imali smo te neki mali peh što se tiče Husarića i Fetića, ali tu su mladi igrači koje ja osobno vjerujem u njih da oni mogu podići ovaj klub na neki malo veći nivo kroz ovu sezonu, možda kroz par godina, ali vjerujem da se možemo u petak potući sa Novim Vremenom i uzeti sva 3 boda. Iz kola u kolo ćemo ići po pobjedu, nema remija, nema poraza. A što se mene osobno tiče, možemo završiti 8. a za kraju osvojimo naslov.